Mnogi muslimani diljem svijeta koriste jedno te isto pitanje, jednu te istu frazu kako bi obeskrijepili, opovrgnuli, negirali Kristovo božanstvo, dakle božanstvo Isusa Krista. I onda će koristiti ovu frazu gdje Isus kaže: ja sam Bog, obožavajte mene. If Jesus is God, I would like you to show me one verse, only one statement anywhere in your Bible. Any version of the Bible where Jesus says, I am God, or where he says, worship me. That if you read the Bible, there is not a single unequivocal statement, not a single unambiguous statement. In the complete Bible, where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says, worship me. Shodno tome, i na mom kanalu su se pojavila ovakva pitanja, gdje evo možete vidjeti gdje u Bibliji piše jasno i glasno: ja sam Bog, obožavajte mene. Gdje Isus osobno kaže: ja sam Bog, obožavajte mene. Danas ću vam dati odgovor, zapravo pružit ću vam informacije koje možda do sada niste imali prilike čuti, a možda povezati. Pa evo, želja mi je da vam dam najbolji odgovor na ovo pitanje. Zapravo ja sam prinuđen dati odgovor i zato nemojte se ljutiti na mene što, evo, situacija nalaže da dam odgovor na ovo pitanje. Mi ćemo zato u ovom videu odgovoriti na ovo pitanje, i to u 4 dijela. Prvo ću govoriti o nedosljednosti muslimana u tumačenju Kurana i Svetog pisma. Onda ćemo vidjeti izjave Isusa Krista, zatim ćemo vidjeti šta kaže Bog o Isusu i u konačnici moram posvetiti nešto vremena za razumijevanje Kristovog utjelovljenja, jer to mnogi ne razumiju. Ostanite sa mnom kako biste dobili odgovor na ovo pitanje i što napraviti kad vas isto tako priupitaju gdje Isus kaže: ja sam Bog, obožavajte mene. Ovo je YouTube kanal Biblija na dlanu. Dobrodošli dragi moji prijatelji, salam aleikum. Ja sam Dario Kovačević i želja mi je zadovoljstvo da zajedno otvaramo Sveto pismo. A kako bi to bilo vaše iskustvo i vaša nova praksa, ukoliko ga nemate, ja ću vam poslati uz pomoć mog kolege. Dakle, javite se na ovaj mail biblijanadlanu@gmail.com. Samo se javite, želim Bibliju, a onda ću vam poslati ovaj obrazac koji je naslovljen želim Bibliju, jer pokazalo se da mnogi zaborave napisati elementarne stvari u adresi, tako da ovaj obrazac će u tome pomoći. Pa evo, hvala vam na razumijevanju i vjerujem da ćete uživati kao i oni koji su već ovo Sveto pismo primili. A sada ćemo upravo i otvoriti Bibliju kako bismo dobili odgovor na ova pitanja. Dakle, prva stvar o kojoj želim govoriti jeste sljedeće, da u Svetom pismu ne postoji ovakva izjava. Nećete nigdje naći, i to su u pravu, a oni upravo inzistiraju da im kažete gdje Isus kaže: ja sam Bog, poštujte mene. Takvu izjavu nigdje nećete u Svetom pismu naći, ali isto tako morate znati da nećete naći niti izjavu: ja sam samo prorok, ja sam samo poslanik, ja nisam Bog, nemojte me poštivati. Takve izjave isto tako nećete naći. Muslimani, nažalost, ne koriste dosljedno istu logiku, isti princip kako postavljaju pitanje spram Isusa. Problem je u tome što s jedne strane uporno zahtijevaju da čuju ovakav oblik izjave i ukoliko ne čuju takvu izjavu da je to Isus rekao, onda oni to odbacuju, negiraju i to je za njih nevažeće i ta doktrina, ta vjera pada u vodu. A s druge strane, u njihovom vjerovanju ima puno tih stvari za koje oni tvrde da su relevantne, točne, a Isus nikad to nije izjavio niti potvrdio, a oni svejedno u to vjeruju. Isus nikad nije rekao: ja sam musliman, ja sam Mesija, ja sam rođen od djevice Marije, ja sam riječ od Allaha, ja sam duh od Allaha. U sve te stvari muslimani vjeruju, ali Isus nikad nije rekao upravo tim riječima. Međutim, oni svejedno to vjeruju.
Kao što i mi vjerujemo da je Isus Bog, iako doslovno ovakav oblik te fraze nema. Međutim, zato idemo na drugi dio ovog videa gdje ćete vidjeti da ne možemo pogriješiti na što je Isus mislio kad je on davao izjave u sebi. Pa idemo sada pogledati Isusove izjave. U Kuranu ćete vidjeti da je Allah alfa i omega. Evo vidite, sura 57.3. On je prvi i posljednji, dakle, Allah je prvi i posljednji. To je jedno od njegovih 99 imena. Dakle, on je prvi i posljednji. U Svetom pismu Izaiji kaže: ovako veli Gospod, kralj Izraelov i otkupitelj njegov, Gospod nad vojskama, ja sam prvi i posljednji, osim mene nema Boga. I sad pazite u šokantnu izjavu Isusa Krista iz Otkrivenja. Kad ga vidjeh, padoh mu k nogama kao mrtav, a on stavi na me desnicu govoreći: ne boj se, ja sam prvi i posljednji i živi. Mrtav bijah, a evo živim u vijeke vjekova, te imam ključeve smrti i podzemlja. Pazite, Isus koristi ime koje je bezicirano za Allaha. Ja sam prvi i posljednji. To Isus kaže. Nijedan prorok to nije rekao. Kada zgriješimo, kad učinimo neki grijeh, mi smo učinili zlo protiv Boga i samo On to može oprostiti. Kaže ovako: protiv tebe i tebe samog ja sam griješio, ono što je zlo u tvojim očima ja sam počinio, tako ćeš biti pravedan kad ti govoriš besprijekoran kad budeš sudio. Kuran također kaže da oprost samo dolazi od Boga. I za oni koji se kad grijeh počine ili kada se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoj zamole, a ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? Vidite da Allah prašta grijehe, Bog prašta grijehe, ali za čudo u Svetom pismu Marko 2. poglavlje kaže sljedeće. Vidješi njegovu vjeru, Isus kaže uzetome: sinko, praštaju ti se grijesi. I normalno, Židovi su shvatili što to ovaj govori. Huli, ta tko može grijehe otpuštati doli Bog jedini? To je djelo koje čini Bog i upravo zbog toga su ga htjeli kamenovati, jer je za njih to bila hula. Samo Bog može praštati grijehe, a vidite, Krist je opraštao grijehe dok je bio na ovoj zemlji. Zatim, ko je naš konačni sudac? Sveto pismo kaže da je to Bog. Gospod će vječno stolovati kao sudac. Za sud je namjestio prijestolje svoje. Po pravdi će suditi svijetu kako je pravo. Izreći će osudu narodima. Bog će izreći osudu narodima. Isto tako, Kuran to potvrđuje. Toga dana vlast će samo Allah imati. On će im suditi. Vjernici, oni koji su dobra djela činili, bit će u dženetskim bašćama uživanja, a nevjerni, oni koji su ajete naše poricali, oni će u patnji sramnoj boraviti. Kao što vidite, ovdje sad Allah sudi, a vidite sada izjavu Isusa Krista. Pa li bi to neki čovjek rekao ili samo prorok? Evo kaže on sljedeće. Kad dođe sin čovječi u slavi svojoj i svi anđeli s njime, onda će sjesti na prijestolje svoje slave. Svi će se narodi pred njim skupiti. On će ih razlučiti jedne od drugih kao što pastir razlučuje ovce od jaraca. Postavit će ovce s desne sebi, jarce s lijeve sebi. Tada će kralj reći onima s desne strane: dođite blagoslovni oca mojega, primite u posjed kraljevstvo koje vam je pripravljeno od stvaranja svijeta. Vidite da Isus na kraju odjeljuje pravednike od zlih. To je njegovo djelo, a to je božanski akt koji, vidite, opisuje i Sveto pismo, a i Kuran. Zatim, tko podiže mrtve i tko će na kraju krajeva i uskrznuti mrtve? Evo što Sveto pismo kaže. Jahve daje smrt i život, ruši u šeol i odande diže. Vrlo je jasno, Bog je taj koji podiže iz mrtvih. To potvrđuje i Kuran. Zato što Allah postoji, što je On kadar mrtve oživiti i što On sve može. I što će čas oživljenja, u to nema sumnje, doći i što će Allah one u grobovima oživiti. Vidite da će Allah oživiti one u grobovima. Međutim, kad vi čitate evanđelje, pazite šta Isus kaže. Zaista, zaista kaže vam, dolazi čas i već je tu kad će mrtvi čuti glas Sina Božjega
i koji ga budu čuli, živjet će. Isus će uskrsnuti mrtve kada dođe. I sjećate se da je Isus to izjavio. Vrlo moćna izjava. Ja sam uskrsnuće i život. Tko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. Dakle, ja sam uskrsnuće i život. On ima u sebi život. A vidite da je to karakteristika Boga kojeg opisuje i Biblija i Kuran. Zatim, da li Bog dijeli svoju slavu i da li samo njega treba poštivati? Kuran će reći sljedeće. Allaha hvali sve što je na nebesima i na zemlji i on je silni i mudri. Svi hvale Allaha i samo njega poštuju. A isto tako će Sveto pismo reći, samo Bogu treba pokazati štovanje. Ja, Jahve, mi je ime, svoje slave drugom ne dam, niti časti svoje kipovima, niti tkome drugome. Dakle, ja svoje časti, svoju slavu ne dam nikom. A sad pazite ovo, nijedan prorok nije ovo tvrdio, osim Isusa, koji očito nije prorok. A sada ti, Oče, proslavi mene kod sebe, onom slavom koju imadoh kod tebe prije nego je svijeta bilo. Prije nego je svijet bio, ja sam već imao svoju slavu kod tebe. Mene su slavili, mene su štovali. I to je ono što karakterizira Isusa Krista. Njega štuju. I to štuju ga s razlogom. Zato i dolazimo do trećeg dijela ovog videa gdje bih vam pokazao biblijski redak gdje Bog nalaže da se štuje Isusa Krista. Evo otvaramo sada Hebrejima prvo poglavlje, šesti redak, pa da vidite šta kaže Bog o Isusu. I kad opet uvodi prvorođenoga u svijet govori, i neka mu se poklone svi anđeli Božiji. Bog nalaže da se Isusu poklone svi anđeli. A vidite, to je upravo ono što mnogi ne razumiju i mnogima je to zbunjujuće. A zbunjujuće je što i sam Isus, kada ga je đavo kušao, rekao sljedeće. Pa stoje pisano, Gospodinu Bogu svojemu klanjaj se i njemu jedinome služi. Samo se Bogu klanjaj i samo njega služi. A vidite da Bog kaže, nalaže anđelima, nalaže zapravo svima, poštujte moga sina, poštujte ga. I zato da svi poštuju sina kao što poštuju oca. Tko ne poštuje sina, ne poštuje oca koji ga je poslao. Kako je ovo moćno. Vidite da je Isus poslan od gore i da je on sa prijestolja sišao. I da ovu enigmu razriješimo, pogledajte što kaže dalje Hebrejima 1.8. Opet Bog govori o Isusu. Prijestolje je tvoje Bože u vijeke vjekova i žezlo pravde, žezlo kraljestva tvoga. Isus je imao svoje prijestolje i prije postanka svijeta. On je vladao i to je, dragi moji, nama teško razumjeti. Onaj koji ne proučava Sveto pismo detaljnije ne može razumjeti da je Isus Bog, utjelovljeni Bog. O tome govori Sveto pismo. I to nas dovodi do četvrtog dijela ovog videa, gdje ću vam samo ukratko prikazati ovu činjenicu. Evanđelje počinje, Ivanovo evanđelje upravo počinje tako. U početku bijaše riječ, odnosno Isus, i Isus bijaše u Boga, i Bog bijaše Isus. Ova bijaše u početku Boga. I sve je po njoj postalo, sve je po Isusu postalo, i bez Isusa ništa nije postalo što je postalo. I onda ide 14. redak, 1.14. I riječ je tijelom postala, i Isus je tijelom postalo, i prebivala je među nama, i vidjeli smo slavu njegovu, slavu, i on ima svoju slavu, kao što smo vidjeli, slavu kao jedinorođenog od oca, puna milosti i istine. Dragi moji, vidite da Biblija lijepo decidirano govori tko je Isus, i zato će Timotej to zakucati, da nemamo dileme. I kao što je priznato, velika je tajna pobožnosti. Bog se javi u tijelu. Bog se javio u tijelu.
I to je utjelovljenje koje mnogi ne razumiju, a to je jedna duboka tema i ja sam već govorio o tome, govorio sam o 7 razloga zašto je Isus Bog, a u budućnosti ću tek snimiti video najbolja Isusova izjava o njegovom božanstvu, to će tek u budućnosti biti, a isto tako ću snimiti o validnosti Svetog pisma i kako ga Kuran zapravo podržava. Tako da čekaju nas interesantne teme, ja se vama zahvaljujem na strpljenju i na razumijevanju jer sad mi se proširio djelokrug grada, imam 6 crkava i uz to pripremam radio emisije na domaćem radiju Nova Gradiška, tako da sam dosta okupiran sa odličnim stvarima i evo javit ću vam se kad stignem. Neću stići odgovoriti na sva pitanja i ne planiram u komentarima voditi rasprave i debate u komentarima ispod. Vi možete napisati svoje mišljenje, ali ja ću vam svakako snimati videe jer to mi je najbolja stvar, jer tu mogu dočarati sve ono što je bitno i podcrtati važne stvari. Vama se zahvaljujem na gledanju i podršci na molitvama i na donacijama. Oni koji se još nisu pretplatili, pretplatite se, jer veliki broj od vas koji gledate niste to još napravili. Meni će to puno značiti za rast i napredak kanala. I evo, neka vas sve Bog blagoslovi, a mi se onda vidimo u sljedećem videu.